Ja kao roditelj, kao otac ovo troje djece ponosim se na svoju djecu i pogotovo zbog uslova se ponosim, što razumiju i mene i što su djeca za primjer. Dvije mi redovno idu u Dobroševića u školu odavde s autobusom, prevoz, a jedna je 5. razred, jedna je 3. A ova mala što je ovdje sa mnom uvijek, ona je preškolsku, četvrtkom ide samo i ispraća svoje ćerkice, svoje sestrice u školu kad krenu. Ja sam imao ovdje struju do prije 5 mjeseci. Kako vidite, znači u ovoj kući je teško živjeti svakako, bez obzira i da li ima struja i sve, jer ova kuća ne posjeduje trenutno ni struju, ni kupatilo nije nikad posjedovala, ni faktički uslove za život, jer ova kuća nije kao kuća, ovo je bila prije kao neka škola, vidi se i po plafonima i po stolariji i po nečim, što je to sasvim veći standard nego građevinski objekat u kojem se živi. Pa ja sam radio bez prekida otprilike od 2000-te. Nekih 10-12 godina. Bez prekida, tako što nisam što sam normalno radio svako jutro, svako večer se vraćao i više od normale sati, znači od 12 pa nadalje, jer posjedovao sam i vozačku dozvolu za C kategoriju i B normalno, tako da sam vozao i kamione i auta i građevinu i zidove i svašta, znači u toj firmi nisam bio samo na jedno preodjeljen, nego na šta se ponudi kajeg posla ima. S tim bez obzira ja sam radio više ili nisam, znači, ali ipak bolje se živjelo nego trenutno kad se ne radi ništa. Na jedan put si zdrav, na jedan put nisi. Opet da se vratim, dosta sam ja propatio i od djetinjstva i od rata kao dijete i prelaskom od te okupirane teritorije Srebrenice do slobodne kao dijete od 14 godina, recimo lutajući šumama sam došao do Sarajeva, tako da i tu ima dosta posljedica koje dolaze sad. Ja nisam bio ovakav do neki možda par mjeseci, 5, 6, 7. Isto mi je ovako bilo normalno radio i tako, ovdje u kući supruga otišla u grad, odvela djecu nešto tamo na kontrole i to, s tim što nije ni znala. Ja sam malo se osjećao da nisam dobro i to. Da sam ja kasnije u 9 sati jedva došao sam bez ikoga do ambulante Rajlovac. I ovo moram javno reći. U Rajlovcu su mi napravili dobru uslugu i primili su me i preko reda i sve je to bilo i jedva do hitne, tako da su hitno zvali, da su me prebacili pod hrastove zbog disajni sistema, jer ja nisam znao za sebe ništa. Pa ja znam sigurno da ću primiti dječji doplatak od 99 maraka. To mi je zagarantovano kao penzija.
to znam da ću primiti. A ovo ostalo sve van, hoću li moći zaraditi, ima li negdje da zaradim i kad ću to zaraditi, znači da vam odmah kažem u sedmici, možda u sedmici jednoj u ovom trenutku, zimskom periodu pogotovo, znači da li ću u mjesecu donijeti jednu 5-6 dnevnica, to je pitanje, a prođe mjeseci pa nema nikako. Drva su skupa puno. I mnogi misle ako ja ovdje imam ta drva da su ona vlastita moja. S tim ja imam čovjeka koji mi dovlači regularno drva sa otpremnicama i koji meni dovuče ovdje kamion drva, što ja se sa njim u dogovorim kad se ta drva izrežu, prerade, iscijepaju i tako da kažem, znači prodaju, ja tom čovjeku isplatim, meni što ostane i opet tako. Čim ti kreneš sa jedne nule, u stvari imao si nešto pa si spao na nulu, pa si onda opet pokušao, bez obzira kako, znači radom, zajmom, kreditom, borbom uglavnom neku. Sam opet krenuo sa nule u koju sam opet uspio, uzeti sebi dulum i 200 kvadrata zemljišta ovdje u blizini koje ćemo na kraju vidjeti. Tako da sam pokušao, opet kažem, zaduženjem i poravnati to, iskopati za kuću i izlet mrtvu ploču na kojoj se trebala kuća da gradi, ali dalje nisam mogao. Pa obzirom da sam bio na nuli, sad je u dobrom stanju, urađeno sve, a još je reći na nuli, znači najpotrebnija je struja koja treba ovdje doći, također otpadna voda koja treba odavde ići i normalno vidi se na prostoru da kopatilo nije ni osnovano koje treba već napraviti to. Po mojoj procjeni, ja ne znam, te uplate struje najvjerovatnije 1500 maraka. Onda ta kopatila, oprema, vode, otpadne i nasip ovoga puta koji smo prešli preko njega, ne smijem ni reći, ali sami će se naći vidjeti ljudi koji će ovo vidjeti koliko je u potrebi novca za dalje.